Daj pola marke uglavnom je jedino što će ranjivo, siromašno i iz društva isključeno dijete zatražiti od prolaznika na ulici. Greška prolaznika je u tome što niko ne može da ostane ravnodušan na tužna lica i obično posustanu i udjeli im nešto novca, ne znajući da sav taj novac pretežno ide njihovim roditeljima ili starateljima koji ih čekaju u blizini kako bi uzeli novac. Najviše djece koja prose imaju između 10 i 15 godina, ali nije rijetka situacija da prose i djeca od samo 2 godine. Često ih srećemo na trgovima, turističkim lokacijama u blizini crkvi i pijaca. Tokom ljetne turističke sezone iz velikih gradova organizovano se transportuju u primorska mjesta, ne bi li ostvarila veći profit. Neretko ćete vidjeti zaista malu decu koja traže novac i vrlo često je odmah iza uglu daju svojim roditeljima, odnosno licima koja su starija. Samo davanje novca, uzaludno davanje tom detetu. Najbolje je da mu date obrok ili kiflu, znači ukoliko želite da pomognete, kupite obrok tom detetu, dajte mu slatkiš, na taj način ćete pomoći samo njemu. Prosjačenje je zapravo najčešći oblik trgovine ljudima u Bosni i Hercegovini. Djeca u prosjačenju svakodnevno su izložena situacijama koje ugrožavaju i njihov život. Isključeni iz redovnog školovanja, bez adekvatne zdravstvene zaštite i u riziku da postanu žrtve trgovine djecom. Projekat Socijalna prava za ranjive grupe podržava rad radne grupe za zaštitu i bezbjednost djece koji djeluje u Bijeljini, Živinicama, Tuzli i Brčko distriktu. U sve 4 ove općine, odnosno i u Brčko distriktu, je situacija zaista zabrinjavajuća. Kolegica Slavica iz Centra za socijalni rad je malo prije objasnila koji su problemi sa kojima se susrećemo, a GIZ Suri projekat podržava rad radnih grupa za zaštitu i bezbjednost djece, a kroz ove radne grupe zaista pokušavamo ne samo da pomognemo direktno djeci, nego da i pomognemo i profesionalcima koji se svakodnevno susreću sa ovom kategorijom. 2 psihologa i socijalni radnik u dnevnom centru svakodnevno vrše uslugu savjetodavnog rada, kako sa djecom, tako i sa roditeljima, što je svakako uticalo na njihovu psihičku stabilnost. Broj djece koja se bave prosjačenjem svakako da jeste smanjen, naročito zbog ovakvih akcija i podizanja svijesti građana. Trenutno dnevni centar ima 222 korisnika koji se svakodnevno hrane, dobijaju pribor i udžbenike. Kroz rad dnevnih centara, kako u Bijeljini, tako i u Tuzli i u Brčkom, u Živinicama, nažalost, još uvijek ne postoji takav jedan objekat, ali rad dnevnih centara je zaista velika podrška ovoj kategoriji djece. Mi ne možemo da očekujemo da ćemo djecu sa ulice da sklonimo za 7 dana ili 3 godine. Sama činjenica da mi smanjujemo svake godine broj djece koja su na ulici govori o tome da smo uspjeli u našim nastojanjima da napravimo korak naprijed. Smanjenju ove pojave doprinijela bi i veća svijest građana. Na taj način da ne daju novac djeci jer tako postiču osobe koji ih navode na to da nastave da koriste djecu kao instrument za ostvarivanje ličnih interesa. Stručnjaci smatraju da je najveći broj djece koja prose žrtve eksploatacije ili prinude, dok u samom razgovoru sa djecom niko od njih nikada ne priznaje da ga roditelj ili bilo koji srodnik na to prisiljava. Oni prosto shvataju da time doprinose.